više glasova publike nego što je to bilo glasova žirija. Jeste li time iznenađeni? Niste. Nismo iznenađeni jer je žiri tako, ono ima neke sve kriterije u kojem određuju znači, kako to pleše. Nevala teško im odrediti kako se pleše, pa kako se gibamo, to su šlita, imamo skop, koliko vlaga, visoko pijevamo, koliko dole nisam. I to su teške kategorije, ono mi jako nama je ove kategorije za učinati što je umjetnički dojam, to što se pravi tvoj umjetnički dojam. Pa, to su oni tu malo pogučani. A ima i puno interesnih zona gdje su trampe glasne. To se osjetila teška, ne navrši i tako dalje i sve skupa. Ali na to smo bili spremni, mi smo to znali da smo sveta i... Mi nismo došli se ovaj takmičiti. Da. Na Euro se. Mi smo došli ovaj pokazati svoje pjesme, pjevati. Ljudi vole, poslati tu jednu dobru energiju, to je naš čer. Pokušati pokrenuti katarzu, što mislim da je dobri dijelom pokrenuta katarza, znači čišćenje tijela i obnavljanje u stvari tijela. Govorim će i pjevanje će, samo sam da se tijelo počinje biti sretno, ugodno, širi ljubav na drugim ljudima i zbog toga je to jedna vrlo korisna stvar na što smo mi tamo išli. A znači to je gledalo 160 miliona ljudi, znači 160 miliona ljudi koje čuješ će i ako bar jedan dio doživi katarzu, onda se to širi kao neka pozitivna bolest.